kad si ti sam, kad stoji tvoj potpis, kad znaš da moraš spavati noću, a ponekad nije mirno. Zašto smo mi ovdje i što je to Pokreni nešto svoje? Pokreni nešto svoje je program koji provodi Philip Morris Zagreb i Jagd grupa i koji je usmjeren prema podršci poduzetnicima, mikropoduzećima koji svojim idejama, svojim poslovnim pothvatima, svojim projektima stvaraju određeni pozitivan društveni učinak. Gle, ti kad se educiraš za, ne znam, game developera ili zubara ili kaj god, niko te ne nauči kaj je poduzetništvo, ne? Ili da uopće možeš živjeti od svog rada. Naš mentorski program je tu da da određenu strukturu, da se podijeli iskustvo već tih pokušaja i pogrešaka i cijeli taj pool mentora su ljudi koji jesu poduzetnici ili trenutno ili u prošlosti kao ja. Imamo stvarno kroz ovih 8 godina šaroliko društvo. Od robotike, softvera, zaštite okoliša, ekoburze, čiribiri bajke. Slave, reci ti nama što su to čiribiri bajke? Dakle, čiribiri bajka je društvena igra pripovijedanja koja uči djecu kreativnosti, potiče kreativnost i govorno jezično izražavanje i koristi se u školama, koristi se i doma i mnogi roditelji su već naši sretni korisnici. Dobili smo veliku podršku i puno hvala. Osim novaca, što si ti rekao, stvarno se nalazi posvuda. Podrška je najveći dio tog paketa, jer uđeš u poduzetništvo, misliš, ok, ideja je tu, idemo na tržište, ali treba to izgurati i treba vidjeti sve te brojeve i što zapravo se krije iza njih, kako doći do toga. Kako je iz vaše perspektive izgledalo ovo vezano uz Pokreni nešto svoje? Kakvi su mentori? Malo nam detalje podijeliti, trebaju li se bojati? Pa evo, da mi je netko ponudio program Pokreni nešto svoje prije 2018. kad sam pokretala projekat Za sad i stalo ne budi panj, vjerujem da bih preskočila vrlo vjerojatno 5 godina grešaka. Ako stavimo sve greške i ne greške koje su više ili manje problema i izazova donijele, kad nas je više, onda je puno lakše, ali kad si ti sam, kad stoji tvoj potpis, kad znaš da moraš spavati noću, a ponekad nije mirno, onda shvatiš koliko je teško biti poduzetnik. Mentori, znanje, iskustvo, networking je nešto što nema cijenu i što bi svaki poduzetnik trebao imati kroz više godina, ne samo na početku. Uložili smo ukupno više od 830.000 eura. Kroz program je prošlo 58 poduzetnika, uključujući i ovogodišnje. I mislim da sve ove riječi koje danas čujemo i koje čujemo od ostalih poduzetnika, koliko im je zapravo ovaj program pomogao, ne samo u financijskom smislu, nego i u ovom mentorskom smislu. Jedna polaznica je rekla, bitno nam je imati informaciju u pravo vrijeme, u brzo vrijeme i to je ono što je i vrijednost ovog projekta. To su ljudi koji fakat rade bolji svijet. I naš cijeli postav zašto ovo sve postoji, ako mi uložimo u njih i njima omogućimo da rade bolje, onda će njihov dobar utjecaj biti još veći. Bitno je samo biti svoj i to reći čime se baviš, staviti srce na pladanj, ja to volim, ja u ovo vjerujem i mislim da ima mjesto u ovom svijetlu da će pomoći nekome i to je to, hoćete mi pomoći. I kad si iskren, kad si svoj, kad radiš to zato što to želiš i voliš, nađe načina, nađe put.